Uragan Jose sve jačeg je intenziteta i prolazi istim područjem kao Irma. Dvije osobe poginule su u četvrtak u Portoriku, čime je broj potvrđenih smrtnih žrtava uragana Irme na Karibskim otocima porastao na 12. Pred dolazak Irme vlasti su naložile evakuaciju oko 500.000 ljudi iz Južne Floride. Bez obzira na kojoj obali Floride živite, budite spremni na evakuaciju. Ovo nije oluja kod koje možete sjediti i čekati da prođe. Ne morate se voziti hiljadama kilometara i napuštati državu da biste bili sigurni. Dovoljno je da odete u skloništa. Više od 10.000 turista koji su se odmarali na otoku već je otputovalo kućama. Iako je uragan oslabio sa 5. na 4. kategoriju, vjetar i dalje puše brzinom od oko 270 km na sat. Sve je izvjesnije da će Irma do američkog kopna stići na području Južne Floride kao iznimno opasan uragan. Govorimo svima, napustite Miami Beach. Nikada nisam mislio da ću to morati reći, ali danas to kažem. Nakon što su pogođeni velikim uraganom, stanovnici Karibskih otoka ponovo su upozoreni na moguću opasnost, jer je novonastali uragan Jose dostigao snagu kategorije 3 na skali, a prolazi kroz gotovo ista mjesta kao i uragan Irma. Strahuje se da će se pojaviti zarazne bolesti u područjima gdje nema vode za piće, a sanitarne službe su blokirane.